Štovani gosti, dragi Beljevčani, evo okupili smo se prvi puta ovdje u Beljevini kako bismo s jednim kulturno-umjetničkim programom proslavili dan našega mjesta, znači dan Svetoga Martina. Ovaj puta upriličit ćemo po prvi puta i predstavljanje našeg kulturno-umjetničkog društva Zagorci iz Beljevine. Kulturno-umjetničko društvo... Već dugi niz godina postoji inicijativa da se nešto poradi na kulturi u ovom našem velikom zagorskom mjestu. Nažalost, zbog raznoraznih prilika i neprilika, do sada se nije na to došlo. Došli smo do nekih podataka da je nekih 30 godina ovdje proradilo jedno pjevačko društvo, no o tome ćemo vjerojatno čuti kasnije za vrijeme programa. Ali evo, ove godine okupila se skupina entuzijasta, domaćih ljudi, okupili su se zajedno, registrirali udrugu i eto, hvala dragom Bogu, nakon nekoliko mjeseci prvi puta ćemo se i predstaviti sa svojim gostima, eminentnim kudovima, kudom Koškani i kudom Zdenci iz Zdenaca. Na početku će se predstaviti kud iz Koške sa himnom. Ja bih vas molio da je pozdravimo, da ustanite svi. Sjetimo se i svih onih koji su svoje živote položili na oltar domovine da bismo u našoj slobodnoj Hrvatskoj državi imali